Dobar vam večer, dobrodošli u Dnevnik. Počela borba za predsjednika HDZ-a. U podne je istekao rok za predaju kandidatura. Natječe se petero kandidata. Susret Hrvatske katoličke mladeži. U Sisku se okupilo oko 25.000 mladih iz Hrvatske, BiH i drugih europskih zemalja. U intervju u tjedna Krešimir Sever govori o potpori članstva i javnosti, komentira neuspjele prvosvibanjske prosvjede i opovrgava tvrdnje da je sindikalistima dobro. 5400 kuna u netu govorim, još je i 4000 kuna naknade od nezavisnih hrvatskih sindikata. To su svi moji prihodi. Dodatno od imovine imam bicikl. Treći natječaj za intendanta zagrebačkog HNK. Skupina kulturnjaka upozorava na sukob interesa i netransparentnost. Tvrde, natječaj je tek formalnost. U podne je istekao rok za predaju kandidatura za HDZ-ove unutarstranačke izbore. Za predsjednika stranke natječe se petero kandidata. Na Trgu žrtava fašizma čeka nas Katarina Periša-Čakarun. Katarina, dakle, službeno je počelo finale borbe za čelno mjesto u HDZ-u. Napokon smo dočekali finale, predfinale je dugo trajalo, gotovo 2 mjeseca. U tom vremenu neki su se uspjeli nametnuti kao favoriti, neki su izgubili početnu prednost. Kako bilo, prava bitka za HDZ-ov tron tek počinje. Sasvim sigurno, u sljedećih 15 dana na terenu među HDZ-ovcima vodit će se prava bitka za svaki glas, jer na kraju tko će biti predsjednik HDZ-a odlučit će delegati, njih 2200. A kako je izgledala današnja predaja kandidatura, pogledajte u prilogu. Nešto prije 9 sati pred HDZ počeli su stizati pristaše Darka Milinovića. Svoju je kandidaturu predao, želi da stranačka baza preuzme ključnu ulogu i sama izabere njegova zamjenika. Vjerodostojnost moje kandidature govori o tome da nikada nisam izdao Franju Tuđmana, da nikada nisam napustio Hrvatsku demokratsku zajednicu. Danas neki očito imaju potrebu govoriti o retuđmanizaciji. Oni koji su sa Stipom Mesićem na programu detuđmanizacije pobjeđivali. Još žešće izjave čuvao je za svoju bazu u Gospiću. A onaj kojem je oštricu uputio, Tomislav Karamarko, sa svojim je pristašama predao svoju kandidaturu. Za zamjenika predlaže Antu Sanadera. Tuđmana nikad nisam rušio, ja sam politički tuđmanist i sljedbenik, dakle, političke doktrine i učenja doktora Tuđmana. A sigurno da sam se distancirao od nekih pojava u vrijeme dok je dr. Tuđman bio, dakle, predsjednik i dok je bio predsjednik i stranke, a to je pitanje kriminala u pretvorbi. Na optužbe da među HDZ-ovcima iznuđuje potporu, odmahuje rukom. A ljudi, to su dobri vicevi, dakle, oni koji gube imaju pravo se malo ljutiti. Milošević nije među onima koji se ljute, on se uzda u HDZ-ove izaslanike. Bira se predsjednik, ja mislim da će 2200 izaslanika svako po svojoj savjesti birati ono što je najbolje za onog koji je najbolji za budućnost stranke. Svoju kandidaturu posljednja je predala sadašnja predsjednica HDZ-a. U stranku je došla ruku pod ruku sa stranačkim utemeljiteljem Đurom Pericom. Ne slaže se s tvrdnjama da je trenutačni favorit Karamarko. Pustimo spinove, pustimo tajne, podzemne, zakulisne igre. HDZ treba vodstvo koje može mirno i hrabro stati pred svoje ljude prije svega, a onda i pred svoje građanke i građane Republike Hrvatske. Negira da je ostala bez potpore u svojoj osječkoj utvrdi. Nakon današnjeg dana počinje uistinu jedna posebna dionica bitke za vodstvo Hrvatske demokratske zajednice. Bitka se nastavila već danas. U Gospiću prava baražna vatra. Zašto oni koji su bili na čelu tajnih službi, koji su bili na čelu MUP-a u zadnjih 8 godina, nisu spriječili te razmjere kriminala? Ako to Tomislav Karamarko ne odgovori u roku dan, dva, pozivam ga javno, povuci svoju kandidaturu, jer ti si taj koji si suodgovoran za ovakve razmjere korupcije u Hrvatskoj. Nastavak slijedi, to je jedino sigurno u ovome trenutku. Na odgovor Darku Milinoviću nije trebalo dugo čekati. Iz Đakova se oglasio Tomislav Karamarko. Upravo ja sam pokrenuo, dakle, borbu protiv korupcije na svim razinama, pa i onoj najviše.
Apsurdno je da takve optužbe izriče čovjek zapravo čije se ime ovih dana provlači upravo u takvom kontekstu na suđenju i u kontekstu dakle crnih fondova, kao jedan od onih koji su redovito posjećivali stranačku blagajnu. Katarina, poslije podne se sastao središnji odbor HDZ-a. Koji su glavni zaključci? Tako je, održana je posljednja sjednica središnjeg odbora u ovome sazivu. Glavni zaključak, dakle, središnji odbor prihvatio je da se u sljedećem izbornom ciklusu HDZ-u glasa po modelu jedan član, jedan glas. A do tada u ovom izbornom ciklusu, ako je suditi po ovim poslijepodnevnim izjavama o ovoj borbi koja se otvorila na relaciji Milinović-Karamarko, u ovoj kampanji naslušat ćemo se još mnogo toga. Hvala, Katarina. Dok je HDZ zauzet unutar stranačkim izborima, čelnici HNS-a zauzeti su analizom dosadašnjeg rada stranke u izvršnoj vlasti te planiranjem budućih projekata. Radni vikend provode u Baški na otoku Krku. HNS-ovci su zadovoljni svojim radom u izvršnoj vlasti, no ne i stanjem u gospodarstvu. U njemu smatraju postoje mrtva tkiva koja treba što prije otkloniti. A ova je vlada, rekao je predsjednik HNS-a i prvi potpredsjednik vlade Radimir Čačić, u samo 4 mjeseca stvorila ključne preduvjete za gospodarski oporavak. Ovog trenutka u energetici je preko milijardu, možda niste primijetili, ali da vas informiram, preko milijardu kuna natječaja. Malo toga sam čuo u javnosti da se primijetilo. U sljedećih mjeseci i pol bit će još 2 milijarde. 3 milijarde kuna će biti u natječajima do 1.7. ove godine. Vrijeme je bolnih rezova, ali su prijeko potrebni da bi nam bilo bolje. Da ljudi imaju više novaca, da ih se ne vara, da se ne krade, da se može raditi, da ljudi imaju posla. Uskoro se mogu očekivati novi propisi o medijima. Nije cilj samo mijenjanje zakonskih okvira, nego da krajnji rezultat bude viša profesionalnost i viša kvaliteta svih tipova medija koji u Hrvatskoj postoje. Komentirajući tvrdnje o padu njihova rejtinga, HNS-ovci su rekli da bi prema onome što čine on trebao biti bolji, no to će i promjenom komunikacije s javnošću nastojati poboljšati. Ministar financija Slavko Linić istaknuo je u Zadru na konvenciji SDP-a da je 2012. godina bitke za svako radno mjesto u kojoj se najvećim dijelom teret prebacuje na građane. Svjestan je da je riječ o nepopularnoj mjeri, ali kaže sve će se prilagoditi da gospodarstvo koje je stalo može početi raditi i time građanima dati ekonomsku sigurnost. Sve u korist privrede. Nažalost, kako ne možemo stiskati više u proračunu, dobar dio tog tereta podnose građani. Građani, u biti, zbog ovakve politike vlade, trpe i nose teret krize, a sve se otvara za privredu. Sisak je ovog vikenda domaćin susreta Hrvatske katoličke mladeži. Organizatori procjenjuju da se okupilo više od 25.000 mladih iz Hrvatske, BiH i ostalih europskih zemalja. Ovakvim druženjima katolička crkva pokušava odgovoriti izazovima modernog vremena te približiti crkvu mladima. Mladi iz svih krajeva Hrvatske te hrvatskih katoličkih župa u inozemstvu počeli su se okupljati već u rano jutro. Vjerujemo da će nam Bog samo podariti ono što on to naumi. Na sisačkim ulicama dugo nije bilo ovoliko ljudi. U procesiji dugačkoj 5 km prema crkvi Svetog Kvirina uputilo se više od 25.000 ljudi. Poruka ovog susreta je okupljanje mladih, upoznavanje novih ljudi jednostavno. Želimo se družiti, radosti pokazati da Isus je s nama tu. Biskupi poručuju, živimo u tamnim vremenima i potrebni su nam snaga i optimizam, a upravo ovi susreti daju razlog da vjerujemo u bolju budućnost. Svaki čovjek koji osjeti duhovne poticaje, svaki čovjek koji pokušava u duhu živjeti, osjeća, kao što sam već rekao, jednu radost, osjeća samo ostvarenje, osjeća da ga to izgrađuje i da ga priprema za nešto veće. Svečano misno slavlje počelo je u 18 sati. Geslo je ovogodišnjeg susreta U svjetlosti hodimo. Ne dajte se, draga braćo i sestre, zavisti prividom dobra koje se nudi, a ostavlja u vama prazninu. Susret se nastavlja i sutra nedjeljnim misama u sve 63 župe u Sisačkoj biskupiji. Početak je u 11 sati.
Na Zagrebačkom trgu Maršala Tita održan je 6. javni prosvjed građanske inicijative Krug za trg. Gotovo 1000 prosvjednika okupilo se na skupu s kojeg je upućen zahtjev gradskim vlastima za preimenovanje tog trga. Prvi put u organizaciji je sudjelovao i Hrvatski helsinški odbor, koji je od vlasti zatražio da pokaže demokratičnost te ukloni sve simbole komunizma i titoizma. Hrvatska neće biti slobodna i svoja dok se ovaj posao ne obavi. Koliko god to našem predsjedniku, premijeru, te vrlo utjecajnom dijelu političke elite bilo neugodno. Sutra se u Srbiji prvi put nakon 90. održavaju izbori na svim razinama. Sudeći prema anketama, mrtva se utrka vodi između demokrata Borisa Tadića i naprednjaka Tomislava Nikolića. Tko će pobijediti, nitko ne može prognozirati. Jedino što se zna je da će Tadić i Nikolić u drugi krug predsjedničkih izbora. Idemo u Beograd, ondje je Ivana Veličković-Dragičević. Ivana, razgovarala si danas s Borisom Tadićem. Što ti je rekao? Boris Tadić, dakle, aktualni predsjednik Srbije, čija demokratska stranka vodi trenutnu vladu Srbije, apsolutno je i sam svjestan neizvjesnosti, kako si rekla, prvih općih izbora u Srbiji nakon 90. godine. U ekskluzivnom intervju za HRT Boris Tadić ustvrdio je da je u postizbornim koalicijama za srbijanski parlament spreman prvenstveno koalirati sa sadašnjim partnerima, socijalistima Ivice Dačića, naravno, sve druge opcije također su uvjerene. On je dalje vrlo samouvjereno tvrdi da će pobijediti najvjerojatnije u drugom krugu predsjedničkih izbora koji bi se trebao održati za 2 tjedna. I također ono o čemu su mnogi mediji, ne samo iz regije, nego iz cijelog svijeta spekulirali, da je obzirom na ekonomsku situaciju u Srbiji koja zaista tišti ovu zemlju i koja je dovela do toga da puno građana čak i neće možda izaći na ove izbore, dakle Boris Tadić je za našu televiziju opovrgnuo mogućnost velike koalicije sa Nikolićevim naprednjacima. Evo što je za HRT rekao o svom konkurentu Tomislavu Nikoliću. Što se tiče mog oponenta Tomislava Nikolića i njegovog učešća u 90. godinama, to je dobro poznata istorija. Ja naravno se trudim da pobedim na ovim izborima i uopšte ne želim da pomislim da bi drugačije mogao teći tok stvari. I na taj način želim da doprinesem regionalnoj stabilnosti i regionalnom razvoju. Mislim da bi sve drugo bio jedan veliki rizik i velika kocka. Cijeli intervju s Borisom Tadićem pogledajte u našem Dnevniku 3 u 23.20. U Francuskoj sutra drugi krug predsjedničkih izbora. Bira se između kandidata ljevice François Hollande i aktualnog predsjednika Nicolas Sarkozya. Posljednja anketa najavljuje pobjedu Hollande s 52,5% glasova. Francuzima koji najviše strahuju od nezaposlenosti i pada životnog standarda, François Hollande nudi program veće socijalne pravde, iako nije sasvim jasno odakle novac da se program i provede. Ovo je veoma ozbiljan i važan trenutak za Francusku i prilika da vratimo povjerenje. Važan je i za mene. Pripremio sam se i spreman sam voditi zemlju. Nicolas Sarkozy pak smatra da je upravo on najbolja zamjena samome sebi. U kampanji je često ponavljao da će njegov drugi mandat biti potpuno drugačiji. Francuska nema pravo na pogrešku. Svatko od nas drži odluku u svojim rukama. Oni koji ne budu glasovali pustit će da drugi za njih odlučuju. Prvi krug pokazuje da su francuski birači duboko podijeljeni, što pokazuje veliki broj glasova koji su dobili krajnja nacionalistička desnica Marine Le Pen i krajnja ljevica Jean-Luc Mélenchon. Ukratko, Francuzi žele promjene. Na papiru francuski birači sutra imaju jasan izbor. Osim što su vršnjaci, obojica imaju 57 godina, Nicolas Sarkozy i François Hollande potpuno se razlikuju u svim ključnim točkama svojih izbornih programa. Bilo kako bilo, onaj tko sutra pobjedi imat će veoma tešku zadaću, a to je ujediniti duboko podijeljenu Francusku kako bi se zemlja mogla djelotvorno suočiti s izazovima modernih vremena, od globalizacije do reforme poreskog sustava. Iz Pariza za Dnevnik HTV-a, Damir Matković. I Grci sutra izlaze na izbore, prijevremene parlamentarne. Kriza je utjecala na pad popularnosti dviju povijesno najjačih stranaka i pridonijela jačanju novih stranaka ekstremne ljevice i desnice. Europa zabrinuto gleda ove izbore jer gotovo pola stranaka koje bi mogle ući u parlament u svojim programima ističe odustanak od mjera štednje i napuštanje eurozone.
Kriza i mjere štednje koje su iscrpile ljude glavne su teme grčkih izbora. U zemlji vlada depresija, kaže Vangelis, koji ne misli da postoji snaga koja može poboljšati stanje. Biće jednako ili lošije. Dugujemo puno novca Europi. Svojeg novca nemamo. Veoma je teško. Europa zabrinuto gleda, pa Sok i Nova demokracija, koje su bile prisiljene na veliku koaliciju, sada govore kako neće ponovo zajedno. Pobjeda je naša i nećemo je dijeliti s nesposobnima. Isto najavljuje i protivnik Samaras, no mnogi vjeruju kako će ih međunarodni pritisak opet natjerati u zajedničku vladu. Više od 60% ljudi u tom slučaju očekuje nove izbore iza ljeta. Sada je ključno pitanje što će biti ako konzervativci i socijalisti zajedno ne budu imali većinu u parlamentu. Tada će im trebati treći koalicijski partner i tu nastaje problem. I na ljevici i na desnici dominiraju izrazito ekstremističke stranke. Među njima se ističe stranka Zlatna Zora, neonacisti. Zaštitni znak im je stilizirana svastika, iako kažu kako ne žele suradnju sa strancima, uzori su im Hitler i Željko Ražnatović Arkan. Sjedište stranke je u trgovini navijačkih suvenira, program vrlo jednostavan. Stranci van, Grčka Grcima. Analitičari kažu kako rast radikala nije čudan jer je povijest puna primjera kada su u krizama vlast preuzimali tvrdolinijaši. Ljudi traže nekoga za koga vjeruju da će se boriti za njih. Naravno, laži da će to učiniti ekstremisti, ali to je trenutačna reakcija ljudi. Po ustavu, u Grčkoj glasovanje traje od izlaska do zalaska sunca. Izborna će komisija zbog mogućnosti da više od 10 stranaka prijeđe izborni prag od 3%, prve rezultate objaviti tek nakon što se prebroji 1/3 glasova. U intervjuu tjedna na pitanja Tatjane Munižebe odgovara predsjednik Nezavisnih hrvatskih sindikata Krešimir Sever. Govori o potpori članstva javnosti, komentira neuspjele prvosvibanjske prosvjede i opovrgava tvrdnje da je sindikalistima dobro. Gospodine Sever, jučer vam nije bilo suđeno da postanete predsjednik Gospodarsko-socijalnog vijeća. Zapravo ste sami sebe bojkotirali bojkotom GSV-a. Pa naravno, u ovim uvjetima bilo bi doista neprimjereno da na jednoj strani dan ranije policija ide na radnike, a drugi dan mi sjedimo i smješkamo se na GSV-u fingirajući dijalog i partnerstvo kojeg nema. Međutim, vaš najveći problem u ovoj vladi nije ministar policije Ostojić. Apsolutno nije. Vlada je sama po sebi postala problem odlukama koje je donosila. Ova krajnja odluka sada koja se događa sa poskupljenjem plina i struje, stvarno onaj zadnji udar. Ali ono što smanjite telefoniranje. Ali nije toliko problem u prvom potpredsjedniku vlade koji istupa na taj način koliko je problem u vladi koja ga sa druge strane nigdje ne uokviruje. Ima li u ovoj vladi i jedan ministar kojega vi smatrate sposobnim? Ako krenemo od ministra Grčića, koji je izrazito snažan, sposoban ekonomist, ali ne istupa, tu je na drugoj strani gospodin Mimica. Tu je još cijeli niz drugih ljudi koji se mogu istaknuti po različitim područjima, ali koji su negdje povučeni u stranu. I ispada da su zapravo svi skupa u sjeni velikoga potpredsjednika, pa i sam predsjednik vlade u sjeni velikog potpredsjednika i nameće se često pitanje tko zapravo vodi vladu. Ni među vas pet sindikalnih vođa baš ne cvjetaju ruže, a ni svinjske polovice više ne dijelite. Pa se postavlja pitanje koji je zapravo smisao postojanja sindikata danas u Hrvatskoj? To je prvo pitanje percepcije. Dakle, često puta se ističe samo onaj dio sindikata jesu li uspjeli i koliko su uspjeli skupiti ljudi na prosvjedima. A nije li to zaboravlja sad bitno se u ovoj situaciji kad pogledamo što se u ostatku Europe svijeta dakle, događa? Mi smo 2008. godine sa Sanaderovoj vladi doveli preko 50.000 ljudi na središnji Zagrebački trg. Dakle, to nije pitanje pada povjerenja u sindikate ili sindikalne vođe, kao što se često pokušava zapravo plasirati kao teza, nego je to nešto sasvim drugo. To je pad povjerenja u sebe osobno. Ali ta teza bi donekle mogla stati, gospodine Sever, ako se sjetimo nekih vaših bivših kolega koji su se prodali za saborsku stolicu. Ako se gleda pojedince. Međutim, ne mora netko voliti Severa, Matijaševića, Novosela, Jakuša ili Ribića pa da dođe ili ne dođe u prosvjed ako je prosvjed zbog poskupljenja. Dakle, onda u prosvjed idem zato što to pogađa mene i moje. Ali a vas pet sindikalnih vođa ne možete se sami složiti oko organiziranja prosvjeda. Očekivanje od sindikata je opet dijelom prenaglašeno u područjima u kojima zapravo sindikata nema. Sindikati su interesne udruge, ali nisu sindikalni vođe.
Sindikat su svi oni članovi. Dakle, ali se sindikati percipiraju kroz vas sindikalne vođe? Percipiraju se naravno, međutim upravo ponovno ono isto pitanje što ljudi prestaju vjerovati ili sve manje vjeruju u sebe. Dakle, moramo buditi tu vjeru. Izgleda da se morate sa Kaptolom udružiti. Što bi pisalo u vašoj imovinskoj kartici kada bi je morali podastrijeti javnosti? Mjesečna primanja, pokretnine, nekretnine? Moglo bi pisati po prilici ovako. Moja redovna plaća je 5400 kuna u netu, govorim. Još je i 4000 kuna naknade od nezavisnih hrvatskih sindikata. To su svi moji prihodi. Dodatno od imovine imam bicikl. Moja supruga ima auto, imam roditeljsku kuću i supruga ima poslovni prostor za koji je digla kredit i morat će ga otplaćivati još nešto više od 20 godina. Mogli bismo parafrazirati onu poznatu i reći gladan se i tome ne vjeruje. Da, samo nisam siguran na koju stranu se mogu ubrojiti u većini slučajeva sindikalisti, pa i ja osobno. Hvala vam najljepša na ovome razgovoru. Hvala vam. Nakon što su dva poništena, očekuje se treći natječaj za novog intendanta zagrebačkog HNK. Istodobno, skupina kulturnjaka svojim javnim istupima prosvjeduje protiv sukoba interesa i netransparentnosti HNK, te tvrdi da je natječaj samo formalnost jer se već unaprijed zna tko dolazi na čelo kazališta. Redateljica i profesorica na Akademiji dramske umjetnosti Snježana Banović i suvlasnica kazališta Mala scena Vitomira Lončar, obje doktorice teatrologije, uz još nekolicinu svojih kolega nedavno su se prijavile na sad već poništen natječaj za intendanta HNK. Bilo je to više radi performansa nego li stvarna odluka, ne bili, kažu, upozorile javnost na loš kazališni sustav i sukob interesa koji u njemu vlada. Mislim da je to sasvim jasno da treći put dobiva Ana Lederer, da je to dogovoreno, kao što su i sve funkcije u javnim ustanovama, u kulturi ove zemlje unaprijed dogovorene. A javne procedure nema, tvrdi Lončar, zbog sukoba interesa u kazališnom vijeću, koje prema zakonu novog intendanta predlaže gradonačelniku i ministrici kulture, a oni onda vladi. Vi imate situaciju, recimo, da je član kazališnog vijeća Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, Duško Ljuština, ravnatelj satiričkog kazališta Kerempuh, koji je vjenčani kum poslovnoj ravnateljici Steli Stazić. Prema zakonu on treba svaki toko pregledavati dokumentaciju koju mu njegova kuma donosi na stol. Ana Lederer i Stela Stazić došle su u Hrvatsko narodno kazalište 2005. godine, a ja tek 2007. godine. Nekog sukoba je sasvim sigurno bilo jer je HNK u 5 godina, ni jedne godine nije završio u minusu i popunjen je preko 90%. Sa 100%-nom odlukom u kandidaturu za novu intendanticu HNK išla je Snježana Banović, ali je onda od nje ipak odustala. Odustala sam zato što sam bila obaviještena iz raznih krugovima bliskim Uredu za kulturu u gradu Zagrebu da nemam šanse, ako je kazao sam Duško Ljuština kao član kazališnog vijeća HNK, zaustaviti moju prijavu i zapravo, kako je kazao, stavit će na nju veto. Drago mi je da Hrvatsko narodno kazalište nije vijeća sigurnosti, a nije ni INA. Ja kao predsjednik kazališnog vijeća imam samo jedan glas od 7 glasova i daću svoj sigurno najboljem kandidatu i najboljem programu. A na njegovu stolu sigurno će se naći i ponovna kandidatura sadašnje intendantice Ane Lederer. Ona se ne obazire na napade takozvane kulturne gerile zbog netransparentnosti i lošeg poslovanja HNK. Nije poslovanje Hrvatskog narodnog kazališta tajna. Poslovanje Hrvatskog narodnog kazališta ima sve zakonske mehanizme svoje kontrole. To su kazališno vijeće, to su ministarstvo, grad, to su različiti financijski nadzori koji su svaka 3 mjeseca naprosto prisutni. No porezne obveznike koji za HNK izdvajaju oko 100 milijuna kuna godišnje više zanima program zbog kojeg bi trebali dolaziti u kazalište. Na razini kritičke recepcije zapravo procjenjujemo da kazališna kuća ima ocjenu negdje između 3 i 4. S obzirom na to da je ministrica na početku mandata cjelokupnoj hrvatskoj kulturi dala ocjenu 3, ova ocjena sadašnjoj intendantici daje vjetar u leđa za novu utrku za HNK, a kondicijske pripreme, neslužbeno doznajemo, imaju Miro Gavran i Velimir Visković. Nakon četvrt stoljeća u Osijeku ponovno Rossinijev Seviljski brijač. Novo uprizorenje najizvođenije komične opere na svijetu u Osječkom je teatru postiglo veliki uspjeh.
Iznimno bogata scena i kostimi koje je Osijeku darovalo Mariborsko-slovensko narodno gledalište, raspoložen operni ansambl vođen pomno odabranim solistima, sjajan rad redatelja Krunoslava Cigoja i ovacije tijekom cijele predstave. To je novi osječki Seviljski brijač. Kažu, bufo je najteži fah. Što jeste, komediju je najteže napraviti u bilo kom obliku. Mi smo, čini mi se, uspjeli. I to mi je drago, posebno za Osjećane moje. Otkrivene su i neke nove mlade snage osječke opere. Prvi među jednakima bio je bariton Robert Adamček u ulozi Figara. Svaka čast Cigoju što je to prepoznao i što je bez ikakvog razmišljanja malog izvukao na scenu i rekao, evo tebi dečko premijera, pa se gradi, izgrađuje dalje. A kao i uvijek, najiskreniji je kritičar publika. Nabrijana je predstava maksimalno, evo, super, uživa. Lijepe arije i lijepi muški glasovi. Odlično. Prekrasno je. Orkestrom je ravnao maestro Mladen Tutavac, a među solistima su bili i gosti iz Sarajeva i Splita. Nema dvojbe, ova će predstava zaslužiti još mnogo pljeska. Nakon Dnevnika na našem prvom programu možete pratiti prijenos 19. dodjele diskografske nagrade Porin. Doznaćemo tko su vlasnici najboljih glazbenih izdanja prethodne godine. U Opatiji nas čeka Duško Čurlić. Duško, je li sve spremno? Moram reći da se vrše ovdje naše zadnje pripreme, da su izvođači već na svojim mjestima, da svi imaju onako jednu onu pozitivnu tremu, pogotovo oni koji imaju ove godine najviše nominacija, nemojte zaboraviti, to su Bare i Majke, zatim Massimo i TBF. Mnogi od njih ovdje će večeras nastupiti na ovoj pozornici, dodijelit ćemo i nekoliko nagrada za životno djelo, bit će tu nagrada za grupu Time, zatim bit će tu nagrada za gospodina Stjepana Mihaljinca i za legendarnog Matu Mišu Kovača. Ima puno razloga da budete s nama nakon središnjega dnevnika, da uživate u ovome Porinu, a kroz Porin će vas ove godine voditi moja draga kolegica Danijela Trbović i Mario Petreković. Vidimo se svi zajedno i svi zajedno uživamo u ovogodišnjem Porinu. Slavice? Hvala Duško. U Zagrebu je održan treći Super Surfers Challenge, utrga koja je na gradske ulice Jarunsko jezero dovela neobičnu povorku natjecatelja. S njima je bio Vjera Mišurac. Ovako počinje najluđe natjecanje u gradu. Najprije se trči do tramvajskog okretišta. Slijedi kratak odmor. Malo si mi se zadihao. Pa jesam ovo koji iz penzije došao na utrku, ali to znači da i penzioneri mogu sudjelovati. Pogotovo u sljedećoj etapi, tramvajskom krstarenju. Koja vam je najluđa vožnja u životu? Pa ovo sad. Nešto najluđe što sam ikad vidjela da se organizira. Ja. Nakon vožnje, na radost prisutnih, daske se nose gradskim ulicama. A to su možda one daske koje političarima fali u glavama. Jel vama fali neka daska? U glavi, ti sigurno. Da, zato da saka dovoljno ima na Jarunu, baš kao i vjetra. Tako da će to biti interesantan dio jer će mnogi padati ono od umora. 5-kilometarska vožnja istrpila je i najžilavije, a najžešća i najžešći proglašeni su kraljicom i kraljem do sljedeće godine. Dakle, ako imamo fali daske u glavi, potražite na Jarunu. Više od 2000 motociklista okupilo se u Karlovcu u karavani koja život znači. Najvećim ovogodišnjim motosusretom žele upozoriti da je počela bajkerska sezona, te da su oni jedna od najugroženijih skupina u prometu. Vozačima automobila poručuju, pazite na nas i mi smo sudionici u prometu. Pred kraj dnevnika prisjetimo se događaja koji su obilježili dan. Počela borba za predsjednika HDZ-a. U podne je istekao rok za predaju kandidatura. Natječe se petero kandidata. Susret Hrvatske katoličke mladeži. U Sisku se okupilo oko 25.000 mladih iz Hrvatske, BiH i drugih europskih zemalja. U intervjuu tjedna Krešimir Sever govori o potpori članstva i javnosti, komentira neuspjele prvosvibanjske prosvjede i opovrgava tvrdnje da je sindikalistima dobro. 5.400 kuna u netu govorim, još je i 4.000 kuna naknade od nezavisnih hrvatskih sindikata. To su svi moji prihodi. Dodatno od imovine imam bicikl. Dnevnik možete pogledati na našim stranicama hrt.hr. Hvala na pozornosti i doviđenja.